Nakon brojnih poteškoća, Spačva ponovno stabilna. Predstavnici grada i županije sastali se s upravom Spačve. Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara traži od ministrice vanjskih i europskih poslova Vesne Pusić da podnese neopozivu ostavku zato što je, kažu, već u nekoliko navrata propustila zaštititi interese i ugled Hrvatske. Ukrajinska zajednica u Vukovaru zabrinuta zbog svega što se događa u Ukrajini, koja se nalazi i u središtu svjetske pozornosti. Dobar vam večer, gledate Dnevnik Vinkovačke televizije. Vlada je na zatvorenom dijelu današnje sjednice na mjesto glavnog državnog odvjetnika predložila sadašnjeg ravnatelja USKOK-a Dinka Cvitana. Cvitan je u listopadu 2005. imenovan zamjenikom glavnog državnog odvjetnika, a zatim je preuzeo USKOK. Glavnog državnog odvjetnika na 4 godine imenuje Hrvatski sabor na vladin prijedlog, a uz prethodno mišljenje Odbora za pravosuđe. Cvitan bi tako nakon 12 godina dužnost glavnog državnog odvjetnika preuzeo od Mladena Bajića, koji bi postao njegov zamjenik. U nastavku Dnevnika slijedi pregled ostalih vijesti dana. Vlada je na današnjoj sjednici prihvatila prijedlog zakona o zaštiti potrošača kojim se uređuju posebni oblici prodaje, odnosno prodaje proizvoda i usluga po cijenama nižim od onih u redovnoj prodaji. Predviđa se obveza isticanja dviju cijena, redovne i snižene, odnosila bi se na sezonska sniženja, rasprodaju, akcijsku prodaju, prodaju proizvoda s greškom, onima kojima istječe rok uporabe, kao i za ostale ponude trgovaca u okviru kojih potrošači mogu kupovati proizvode po nižim cijenama. Saborski odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina podupro je danas sa 6 glasova za i 2 HDZ-ova glasa protiv prijedlog zakona o životnom partnerstvu. 1,6 milijardi kuna samostalnih prihoda sveučilišta neće ući u državnu riznicu, poručili su iz Ministarstva financija, nadodavši kako zbog zahtjeva državne revizije prije ili poslije taj će scenarij ipak biti potreban. Poručeno je kako će se rebalansom proračuna posegnuti za 710 milijuna kuna iz HZZO-a, što znači 490 milijuna manje ističu iz HZZO-a za zdravstvenu zaštitu, 210 milijuna za naknade te 10 milijuna za liječenje u inozemstvu. 500 radnika HŽ Carga prosvjedovalo je na Markovom trgu i od vlade tražilo da uprava HŽ Carga povuče pravilnik o organizaciji kojim se 804 radnika te tvrtke proglašava tehnološkim viškom. Varaždinski županijski sud potvrdio je tužbeni zahtjev koji Marko Lapijan traži od države naknadu štete u iznosu od 2 milijuna kuna zbog ukidanja zakona o javnim ovršiteljima. Sada svi ostali ovršitelji mogu bez straha tražiti naknadu za svoju pretrpljenu štetu, istaknuo je ovršitelj nadodavši kako bi se država zbog toga mogla suočiti s velikim izdacima. Nakon brojnih poteškoća, Spačva je ponovno stabilna, rečeno je to na radnom sastanku predstavnika Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca te uprave Spačve. Tema sastanka je bila aktualno stanje u drvnoj industriji Spačva-Vinkovci te suradnja Vukovarsko-srijemske županije, grada Vinkovaca i Spačve na razvojnim projektima od zajedničkog interesa. Spačva je prije nekoliko mjeseci okončala postupak predstečajne nagodbe tijekom koje je došlo do promjene vlasničke strukture tvrtke. Izvršena je financijska konsolidacija, stvoren investicijski potencijal, kao i druge pretpostavke za dugoročno, uspješno i održivo poslovanje. Spačva je nakon nekoliko godina obilježenih poslovnim poteškoćama ponovno postala stabilan i uspješan gospodarski subjekt koji zapošljava blizu 590 radnika i godišnje ostvaruje ukupan prihod u iznosu od oko 140 milijuna kuna, rečeno je na današnjem radnom sastanku. Jedan od mogućih načina suradnje Vukovarsko Srijemske županije i Spačve je svakako kroz drvni klaster i povezivanje s Agencijom za razvoj Hrast. Novinari 15 zemalja Europske unije posjetili su Vinkovce na putu upoznavanja najstarijeg grada u Europi, primio ih je vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić. Cilj njihova posjeta bio je upoznati se s rekonstrukcijom i revitalizacijom željezničke pruge Vinkovci-Tovarnik, koju je s 38% sredstava financirala Europska unija. Iz Vinkovaca pruga se račva u 7 smjerova. Grad je za željeznicu vezan 135 godina. Ona je bila žila kucavica gospodarstva ovog grada. To su tek neki od podataka koje su strani novinari čuli od vinkovačkog gradonačelnika, a zanimalo ih je puno toga. Koliko je život u gradu zapravo vezan u željeznicu, koliko je važan za gospodarstvo ovog područja, tako da to su zapravo ovo pitanja i naravno žele obići upravo sve to od kolodvora do cijelim putem da vide kako to ide.
Koji su to konkretni koraci učinjeni u odnosima Hrvatske i Srbije kada je riječ o željezničkom prometu, odnosno infrastrukturi? Također je bilo u vidokrugu zanimanja stranih novinara. Stekli smo pozitivan dojam. Ono što nas je najviše impresioniralo je to što smo vidjeli napredak u odnosima između Hrvatske i Srbije, da se zajednički radi. Pruga Vinkovci-Tovarnik prvi je projekt financiran iz predpristupnih fondova. Njome se vozi 160 km na sat za brze vlakove, to znači dolazak do Tovarnika ili od Tovarnika do Vinkovaca za 16 minuta, a 31 minutu za putničke. Izgubili smo jedan dio tih roba koje su išle kroz to područje, tako da sada nemamo taj obim prometa koji smo imali, znači, u nekom prijeratnom vremenu, ali se iskreno nadamo da će mijenjanjem tih koridorskih tokova, ili ipak u ratu smo izgubili jedan dio tih roba, vratiti dio tih roba na naše pruge. A to bi značilo prometovanje većeg broja vlakova, ali i putnika. Trenutačno prometuju 3 para brzih vlakova i isto toliko putničkih. Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara traži od ministrice vanjskih i europskih poslova Vesne Pusić da podnese neopozivu ostavku zato što je u već nekoliko navrata, kažu, propustila zaštititi interese i ugled Hrvatske i njezinih građana, te krivo tumači činjenice vezane za prošlost i nastanak Hrvatske. Stoji to u priopćenju koje su uputili iz stožera, u kojem se navodi kako slijedom izjava ministrice Vesne Pusić nakon službenog posjeta Beogradu upozoravaju na nastavak strategije kojom se nedvojbeno narušava dignitet Domovinskog rata, pokušavajući izjednačiti žrtvu i agresora, te narušava ugled Republike Hrvatske na međunarodnom planu. Stanje u Ukrajini na rubu rata zabrinulo je svjetsku javnost, ali također iznimno su zabrinuti i Ukrajinci u Hrvatskoj. Mnogi od njih napeto iščekuju razvoj događaja, te su u stalnom kontaktu s rodbinom i prijateljima. Više je u Vukovaru zabilježio Damir Begović. Ukrajinska zajednica u Vukovaru nije osobito brojna, ali osim što je izuzetno organizirana, jednako tako je i senzibilizirana za sve ono što se događa u Ukrajini, koja se zadnjih tjedana nalazi u središtu svjetske pozornosti. Razina zabrinutosti vrlo je visoka, posve razumljivo. Pa meni je sin studira u Lvovu, ukrajinski jezik i književnost. Jako se brinim za njega. A on je rekao, mama, ne brini se, tamo je sve u redu. Žrtava nije bilo. Predavanja su počela, škole rade i sve. U Hrvatskoj živi oko 2000 pripadnika ukrajinske nacionalne manjine, u Vukovarsko-srijemskoj županiji 500-tinjak, a u Vukovaru njih točno 224. Njihove veze s pradomovinom su neraskidive, a zadnjih dana i vrlo intenzivne. Stekao sam tamo prijatelje i čujemo se maltene, pa ne svaki dan, ali smo se par puta čuli, oni izravno na Majdanu tamo. I uglavnom se čujemo i imamo pravu informaciju o što se tamo dešava. U Ukrajini se događa veliki sukob s elementima građanskog rata, a iz Ukrajine na adresu Vijeća Ukrajinske nacionalne manjine grada Vukovara posljednjih su dana stigli brojni apeli za pronošenjem istine o događajima na Kijevskom trgu Majdan, žarištu sukoba u Ukrajini. Da ljudi vide da na trgu stradavaju mladi ljudi, to nisu naoružani ljudi, to su mladi, obrazovani ljudi i obični umirovljenici, starci, dakle, kojima je dosadio ovakav način života koji je do sada, nemaju nikakva prava, narušene su im brojne slobode. Iz Vukovara je povratno ponuđena pomoć, bilo financijska, bilo u zbrinjavanju potencijalnih prognanika. Međutim, nazvala sam tetku i ona kaže, Nina, mi samo plačemo i molimo se, pa i tvoja podrška da bude, ne treba ništa drugo, nek samo molit se. Pripadnici ukrajinske zajednice u ovom dijelu Hrvatske priznaju kako ih je aktualna situacija u Ukrajini itekako podsjetila na početak 90-ih u Hrvatskoj i Vukovaru. Sve što smo mi proživjeli do sada, a i oni su, što kaže, bile tako da približno su, Ukrajina i Hrvatska su isti zemlje. Nadamo se ipak da tamo neće biti ovakav scenarij kao ovdje. Ja mislim da neće, ja mislim da je to završeno, ali Bože,
dragi, ne znaju šta će biti još do kraja. Nisam vizionar, ali evo ja se iskreno nadam da će se situacija smiriti i da će vlada podržati volju naroda. Vjerujem da će izbori koji će biti u petom mjesecu zakazani da će proteći u najboljem redu. Odnosno da će Ukrajina krenuti proeuropskim putem ka demokratizaciji i europskoj integraciji i naravno da je 80 poginulih konačna bilanca tragičnih događaja u ovoga časa duboko podijeljenoj Ukrajini. Isplata plaće, rješavanje financiranja vrtića kao i zahtjev za smjenom nelegalno sastavljenog upravnog vijeća dječjeg vrtića Vukovar 2 samo su neke od tema kojih su se dotaknuli nezadovoljni djelatnici i članovi sindikata ovog vrtića na prošloj konferenciji za novinare. U međuvremenu sindikati vrtića obavili su razgovor s predstavnicima grada i samim gradonačelnikom Željkom Sabom. Međutim, ishod tvrdi potpredsjednik Slavonsko-baranjskog sindikata Jovica Živanović nije zadovoljavajući. Troškovi vrtića iznose oko 300.000 kuna, grad izdvaja oko 240.000 godišnje. 60.000 svake godine za ovu ustanovu predstavlja problem koji se do sada rješavao rebalansom, međutim, gradska uprava ovoga puta nije ispoštivala dosadašnji način osiguravanja financijskih sredstava. Rečeno je. Idemo pred poglavarstvo, znači prosvjedni skup radnika, znači roditelja, čak ako povedu i svoju djecu, znači mi sve pozivamo sve one koji su nekad bili u vrtiću kao sad odrasli, njihove roditelje, bake i tako dalje, da podrže ovu instituciju, da podrže ove ljude i da se ovo želimo da se na takav način pokaže to i za nivo vlade i za, kaže, matice na neki način, da se svi uključe, da se ovaj problem jednom suštinski reši. Nastavlja se bogat program Šokačkog sjela u Županji. Danas je održano malo literarno sjelo. Tko zna, možda se među ovom djecom kriju neki budući pjesnici i književnici, a Slavonija ih je iznjedrila tijekom niza godina. Marina Novoselac pisala je o Slavonskoj šumi, Jurica o Šokačkom sjelu, a Stablo u jesen bilo je inspiracija za Stelu Kobašević. I tako iz godine u godinu se čuva šokačka rič, čuva se tradicija, čuva se bit postojanja u ovome kraju. Cijeli tjedan smo u školi zapravo govorili o kruhu, znači likovni i svaki predmet, pa je učiteljica rekla da ćemo pisati sastav kruhu. To me jako razveselilo i željela bih jednom isto biti ispisateljica. Tko zna, možda se Marijini snovi ostvare, ali i Ivanini. Ona se predstavila s dvije pjesme. Pošto moja nastavnica, ona stalno nas potiče da pišemo, tako je eto to nastalo, uvijek tako napišite nešto, uvijek nas potiče u tom radu. Kao što i drugi nastavnici potiču svoje učenike, jer broj o pristiglim radovima dovoljno govori o zainteresiranosti za pisanje među osnovnoškolcima. Iako su svi zaslužili pohvale, ipak 6 radova je izdvojeno. No, nema tu pobjednika, tu je 6 jednakopravnih nagrada, znači svi 6 nisu pobjednici, već su samo malo istaknuti u toj masi od 42 rada koje su prijavljene za ovu godinu. Zadaću odabrati imale su djelatnice Gradske knjižnice Županja. Ostajemo i dalje u Županji. Zahvaljujući župancu koji je prije 40 godina odselio iz Slavonije u Split, svjetlo dana ugledala je knjiga Kolonija šećerana, župansko naselje 1950-60. Godina. Autor knjige je Borislav Maričić, izdavač knjige je Gradska knjižnica Županja, a prihod od prodaje knjige ide u korist udruge Golubovi. Kada se predstavljanju knjiga odazove ovoliki broj ljudi, to je najbolji pokazatelj autoru, ali i priznanje da je čitalačkoj publici ovakva knjiga ovoga sadržaja trebala. Za koju sam ja tražio neki drugi naziv, jer čini mi se da nije knjiga, pa sam ju nazvao knjižica. Evo, o naselju, pa neka ostane zapisano u ovome mediju kako se tada živjelo u koloniji na Šećerani. Kada ju je počeo pisati, u autoru se kaže javilo neko zadovoljstvo koje ga je vratilo u život naselja, tako urbanistički sređenog tih davnih godina, što je bio privilegij njegovih stanovnika koji su se doselili iz svih krajeva od Hercegovine, Dalmacije, Like. Županjski neki lokaliteti, ulice, obitelji, događaji ostali su zapisani ili u periodici ili u nekim knjigama, a u naselju, koloniji nije niko nikada niti je kome palo na pamet i onda sam ja malo iz toga dišpeta rekao pa evo idem ja.
Ovaj eseistički rekvijen kontraveze i sjećanja, kako ga je u podnaslovu nazvao autor, mnogi u dvorani slušajući dijelove iz knjige nasmijao je, ali vratio u te davne godine i podsjetio na neke drage ljude. Netko je u šali rekao, jednom šećeranac, uvijek šećeranac, ma gdje bio. A Boro, koji živi već 4 desetljeća u Splitu, ovom knjigom to je i potvrdio. A mi potvrđujemo da je večerašnji dnevni gotov. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju i između ostalog u 21 sati 30 minuta pogledajte emisiju 1992 Navijač voditelja Krešimira Kartela. Hvala vam za pozornost i ugodan večer.